Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne emisije posvećene poljoprivredi, agrokulture. Evo što smo pripremili ovaj tjedan za vas. Državni tajnik Ministarstva poljoprivrede o nestašici namirnica. Ratari sve bliži proljetnoj sjetvi. Zagrebačka županija domaćin sjednice radne skupine za poljoprivredu. S vama smo za nekoliko trenutaka. Ekonomija se upravo počela obnavljati nakon što se svijet priviknuo na uvjete života u pandemiji, kada je izbio rat u Ukrajini. Upravo ratna zbivanja sada diktiraju cijene goriva, a građane hvata i panika da će doći do nestašice hrane. Državni tajnik Ministarstva poljoprivrede Zdravko Tušek odgovorio je na pitanja vezana za bojazan građana oko nestašice pojedinih namirnica. Društvenim mrežama se šire fotografije opustošenih polica u supermarketima. Prazne se police s brašnom, suncokretovim uljem, šećerom i konzerviranim proizvodima. A čuješ, tu ne može čovjek biti pametan. Tu se nikad ne zna šta će iz ovoga ispasti. Jeste li vi možda stvorili zalihe? Pa je uzela žena neki sitnarija, nešto brašna, nešto ulja. To je tragedija, no što ćemo, ako bude sranje će biti 5 dana, više ću živjeti ili neću, ono. To je ljudski debilizam. Nisam, ja bih ograničila kupnju svih tih namirnica, tipa eto. Dva paka WC papira po sobi, gotovo. I to je previše. To je tako glupo, bez veze. I šta ako kupe za mjesec dana i nakon mjesec dana šta će opet gomila doma. Rusija je jedan od najvećih proizvođača šećera, a Ukrajina važan izvoznik umjetnih gnjojiva. Prema tome, mogu se očekivati promjene u cijenama poljoprivrednih proizvoda. Međutim, gomilanje osobnih zaliha hrane nije opravdano, poručuje državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede Zdravko Tušek. Mi smo već u više navrata rekli iz Ministarstva poljoprivrede i na razini vlade rečeno da nema razloga za paniku. Hrane ima dovoljno, opskrbni lanci dalje funkcioniraju. Isto tako, Ministarstvo poljoprivrede je napravilo sve kako bi se kontinuirano obavila proljetna sjetva. Jesenska sjetva, znamo, napravljena je u volumenu većem nego prethodnih godina, što znači garantira da ćemo hrane imati dovoljno, da će naša prerađivačka industrija imati što raditi, što prerađivati, a posebice velike nade polažemo i u turizam. Većina građana smatra kako im gomilanje hrane neće pomoći. Ljudi većinu stvari rade iz straha. Boje se ovoga, boje se onoga, pa im to prividno da nekakvu sigurnost trenutnu, ali ništa od toga. Rade iz straha da ne bi ostali gladni, da ne bi im pofalilo nešto, ali i ograničeni su kad to rade, jer ne misle dalje šta će biti ako bude naopako, da će onda biti stvarno im to ništa. Pa valjda strah od gladi. Ili ovo što je proživljeno već rata, možda neki koji su živi i preživjeli drugi svjetski rat, pa je taj osjećaj gladi dominantan, mislim, da se boje da ne ostanu bez namirnica. Ja o tome ne razmišljam. Zabrana izvoza pšenice se posljednjih dana sve više spominje, jer je rat u Ukrajini doveo do velikog rasta vrijednosti te žitarice na svjetskom tržištu. Cijena se popela iznad $400 po toni, što je rast od čak 65% ove godine, pa su neke zemlje već najavile zabranu izvoza. Gledajte, zabrana izvoza je tema koja se često puta pokreće. Mi se nalazimo na zajedničkom europskom tržištu. Mehanizmi koje smo poduzeli prije svega trebaju nam osigurati dovoljne količine hrane. Čuli ste da je donesena odluka o povećanju robnih zaliha koje će osigurati dovoljnu količinu hrane.
zabrane za trgovanje među zemljama članicama EU u ovom trenutku nisu opcija i one jednostavno nisu moguće, ali naravno da ima određenih inicijativa i određenih mjera koje ministri na razini poljoprivrede EU razgovaraju kako bi osigurali kontinuitet i normalnu prisutnost i količinu hrane koja je potrebna. Na Ukrajinu i Rusiju otpada više od četvrtine svjetskog izvoza pšenice, ali se uglavnom radi o plodu lošije kvalitete koji EU ne uvozi. Stvarati paniku oko navodnog manjka pšenice i kukuruza je stoga, poručuju iz resornog ministarstva, neutemeljeno. Naranče, limuni, mandarine i masline, sadnice spomenutih biljaka sada krase dvorište dječjeg vrtića Voštarica, koji je pod ingerencijom dječjeg vrtića Radost. Mališani su redovno prionuli poslu sadnje kako bi u konačnici kako oplemenili svoje dvorište, tako i upijali znanje o zaštiti flore i faune. Kako upiti znanje o ekologiji i o ekološkoj održivosti u najmlađoj dobi znaju kako odgojiteljice, tako i mališani polaznici dječjeg vrtića Voštarnica. Jer i u dječjem vrtiću Radost, čiji je i Voštarnica član, veliku brigu vode upravo o brizi za floru. Dokazuju to i djeca koja su revno prionula sadnji mediteranskih biljaka upravo u svom dvorištu. Naravno, djeca kao djeca, svatko na svoj način tumači svoje znanje, no nada sve na simpatičan način. Što danas ovdje u vrtiću radite? Pa idemo saditi jedne biljke. Koje biljke, jel znaš? Naranče, avokado, mandarine, masline, limune. A reci mi, hoćeš se brinuti i dalje kad posadite za sve te biljke? Da. Na koji način? Što ćete raditi? Pa zalivat ćemo ga, davat ćemo mu nekako hrane. A od svih tih biljaka što najviše voliš jesti? Što ti je najdraže? Mandarina. Zašto? Pa zato što su one jako slatke. Što danas ovdje radite? Sadimo. A što sadite? Avokado, masline, limuni, naranče. I kako ćete se dalje brinuti za sve te biljke koje ćete danas posaditi? Ih zalivati, hraniti. A što najviše voliš od svega toga? Jabuke. Sadnja voćki i maslina rezultat je dugogodišnje suradnje dječjeg vrtića Radosti i tvrtke Nasadi. No ništa u ovom slučaju nije besplatno. Sredstva za nabavku biljki priskrbili su mališani sami božićnom prodajom vlastitih uradaka, na što su izuzetno ponosni jer gotovo 1000 kuna vrijedne sadnice sad su u njihovim rukama. Danas smo ovdje nazočni gdje će djeca područnog objekta Voštarnica, dječjeg vrtića Radost, posaditi 6 stabala u prostoru dvorišta gdje svakodnevno borave. Ono što je zanimljivo reći i istaknuti da su do sredstava za kupnju sadnica došli upravo svojom inicijativom, svojim poduzetničkim duhom, aktivnošću, na način da su organizirali i božićnu prodajnu izložbu svojih ukrasa čestitki, podržani su od strane roditelja svojih i sad imamo priliku vidjeti kako su i razumno iskoristili ta svoja sredstva. Ja bih ovdje još istakla da smo akciji same sadnje prethodila akcija uređenja i čišćenja dvorišta i tu vidimo u stvari suradnju na svim razinama. Odgojitelj, dijete, roditelj, lokalna zajednica. Posebna zahvala suradnicima koji su nam pružili podršku i pomoć u realizaciji cijelog ovog projekta. To su tvrtka Nasad i Čistoća i komunalni odjel grada Zadra. Još bih istakla da dječji vrtić Radost kroz programe odgoja i obrazovanja koje provodi unutar svojih objekata, u te programe uključeni su i odgoj i obrazovanje za održivi razvoj i zaštitu okoliša, kroz koje razvijamo kod djece svijest o povezanosti čovjeka sa okolinom, razvijamo osjetljivost i odgovornost prema okolini, zaštitu okoliša, znači zasadi stablo, zasadi biljku, skrbi se o njoj, brini se o njoj, to bi bio jedna poruka održivosti, poruka humanizma. Ta suradnja stvarno dugo traje sa svim vrtićima i Radost i Sunce i svi privatni koji dođu do nas, mi vrlo rado
Ili dođemo u vrtić pa nešto pričamo, ili oni dođu češće kod nas pa imamo akcije, recimo lov na jesensko lišće, oni sakupljaju, uspoređuju i tako nauče barem neke vrste. Imamo opet akciju da gledaju proljeće, proljetnice u parku. Nešto i o povijesti, ako treba ih učimo, grada i tako, kako koji vrtić. Ovdje recimo je bio konkretno loš, kako bi to rekla, okoliš, jer zapravo je to dio vojarne bivše, zapušteno je godinama i onda je prijetila su neka stabla, tako da smo to već ranije dolazili. Sad je to bila jedna, što je i ravnateljica rekla, jedna velika akcija gdje smo zajedno sa čistoćom to im oslobodili prostor, očistili i sad normalno treba nešto i posaditi. Oni su se odlučili za malo mediteranskoga, jestivoga i tako da smo izabrali te vrste koje bi tu oni mogli i uživati u plodovima. Sami mališani na novitete reagiraju izvrsno, sretno i veselo u svom odrastanju, upijaju znanja poput spužvica. Što su manji, to su više oduševljeni prirodom i bolje pamte i tako. Što idu stariji, normalno sve ih manje zanimaju ih neke druge vrste, zanimacije. Tako da zapravo ako ih naučimo već ovako kao manje, ja vidim kad oni ponovno dođu, da onda pitaju gdje je ona biljka koja miriši na limun, gdje je ovo, gdje je ono, ginko im se jako uvijek sviđa što se tiče tog lišća i tako. Tako da, ako ih naučimo već kad su mali, a stvarno su ko spužve upijaju, sve ih zanima, onda mislim da stvaramo bolje ljude koji bolje cijene okoliš i prirodu, biljke i tako. Očekujem njihov veliki interes jer je ovo sve i krenulo od njihovih interesa. Tako da očekujem aktivno njihovo sudjelovanje u samoj sadnji, kasnije briga i skrb o biljkama, pratit će se rast, ovo su agrumi, maslina, naranča, limun, područni objekt voštarnica. Inače ima dugu tradiciju u njegovanju, smatra se opisanje često kao eko vrtić, njeguje i kulturnu baštinu, općenito propituje nove paradigme odgoja i obrazovanja, tako da očekujem da će se i dalje nastaviti kako aktivnosti održivog razvoja, tako i suradnja sa lokalnom zajednicom. Već kroz kratko razdoblje uživat će mališani u plodovima svoga rada i kroz igru i učenje izrašće jednog dana u odgovorne i aktivne građane, što je prvenstveni cilj ovakvih akcija. Nakon Ludbrega i izložbe Vincekovo, vinogradari iz Varaždinske županije i okolice kvalitetu svojih vina mogli su provjeriti na još jednom ocjenjivanju održanom u Varaždinu. Nakon zimskih mjeseci vinogradari s dolaskom toplijeg vremena vraćaju se radovima u svojim vinogradima, no ovo je vrijeme za radove u podrumima, ali i provjeru kvalitete mladih vina na ocjenjivanjima. Nakon izložbe i prvog ovogodišnjeg ocjenjivanja vina u Varaždinskoj županiji održanom u Ludbregu, na red je došlo i ocjenjivanje mladih vina u Varaždinu, koje je prošle godine održano u premijernom izdanju kada su izostala zbog pandemije okupljanja vinogradara. Prošla godina nas je sa koronom dosta bacila unatrag, znači ocjenjivanja nije bilo ovih koji su u Varaždinskoj županiji prepoznatljiva, znači od Ludbrega, Zlatne kapljice i tako dalje. Pa evo, prošle godine je znači firma Horvat, Univerzal napravila prvo to ocjenjivanje mladih vina, ove godine eto je i drugo ocjenjivanje po redu. Bez obzira što su izložbe zaredale u našoj županiji, dakle krenulo je sve sa Ludbregom i vjerojatno će biti i ostale izložbe prema najavama. Ja mislim da ljudi itekako prepoznaju ova ocjenjivanja. Vjerujem da je to zbog i dobre organizacije i zbog vrlo profesionalnog pristupa ocjenjivanju vina, kako na ovim izložbama koje organiziraju vinogradarske udruge, pa tako i ova izložba tu kod tvrtke Horvat Univerzal. Ove godine ocjenjivači su trebali ocijeniti 262 mlada vina, što je manje nego prošle godine. To je manje u odnosu na prošlu godinu.
znači nešto malo više iznad pola. Dakle, prošle godine je bilo 440 uzoraka, ali i ovo je isto tako jedna respektabilna brojka. Uzorci su iz područja čitave županije i susjednih županija, znači imamo uzorke iz Koprivničko-križevačke županije, Međimurske županije, tako da evo, ovo ocjenjivanje nadraslo taj županijski okvir. Najčešće su na ocjenjivanju miješana vina, a zanimljivo je da na ovom održanom u Varaždinu dosta je bilo i muškatnih vina. Kao i na svim ocjenjivanjima, uglavnom mješavine bijelih sorata čine većinu zaprimljenih uzoraka, barem 50%. A od sortnih vina, barem prema ovim podacima koje imamo, naravno to je graševina, renski rizling, međutim, ove godine interesantno ima jako puno muškatnih sorata, prvenstveno sovinjona i muškata žutih, bijelih i muškata otonela, tako da eto, šaroli koje svake godine drugačije. Ocjene stručnjaka vinogradarima su najbolji putokaz kako poboljšati kvalitetu vina. Svakom vinogradaru bi vinaru trebala ova ocjena značiti nekakvi poticaj, znači ocjena nekakva u srebrnoj ili brončanoj ili zlatnom odličju, samo bi trebalo znati da li nastaviti istim putem ili nešto treba promijeniti, osuvremeniti, usavršiti u svom podrumu, odnosno vinogradu. Organizatori su na ovoj izložbi okupili renomirane vinske znalce. Okupili smo ocjenjivače sa zavoda koji su inače certificirani ocjenjivači za vinarstvo i za puštanje vina u promet. Oni vam inače puštaju vina u promet u Zagrebu gdje svaki vinar koji želi prodavati vino mora donijeti na analizu i tamo dobije dokument s kojim može dalje vino prodavati. Renomirano društvo, vjerujem da ima i dobrih renomiranih vina koje ovdje trebaju ocijeniti. Kako je bila prošla vinarska godina? Bila je odlična i mogu vam reći da prošle godine smo imali, pa bi se reklo, jako dobru vinarsku godinu zbog toga jer vina su postigla visoku kvalitetu zbog dobrih odnosa šećera, kiselina, sunčanih dana je bilo dosta. Očekujemo i dosta visoke ocjene ove godine. I ovo će ocjenjivanje zasigurno pokazati kako se sjever Hrvatske može pohvaliti odličnim vinima. Ja mislim da je čak prvi slučaj da su svi uzorci vina ovdje posloženi između ostalog po kriteriju ostatka šećera, dakle reducirajućeg šećera, što je vrlo važno za pravilno slaganje uzoraka. Ali osim toga parametra, znači napravljeni su analizi i ostali parametri, vina, tako da evo, mogli bismo reći da se može posložiti ovaj senzorički dio sa ovim analitičkim dijelom i to nam daje jednu vrlo kvalitetnu sliku o vinima. Za najuspješnije vinare pripremljene su nagrade i priznanja, a nakon ovog varaždinskog ocjenjivanja u sljedeće ocjenjivanja vinske kapljice i izložbe u Ivancu te Varaždinskim Toplicama. Slijedi kratak reklamni blok, stoga ostanite s nama. Nakon kraće stanke zbog pandemije koronavirusa, svoja vrata posjetiteljima po 23. put otvorit će proljetni bjelovarski sajam. Posjetitelje očekuje bogata ponuda poljoprivrednih strojeva, materijala, ali i sve za obavljanje gospodarskih i poljoprivrednih poslova. U sklopu sajma održat će se i pčelarski sajam. 23. proljetni međunarodni bjelovarski sajam pred vratima nam je zapravo, što sve posjetitelje očekuje. Pa evo, prvo treba reći da ga nije bilo 3 godine zbog te pandemije uzrokovane COVID-om, ograničenja broja ljudi, ograničenja svega šta je bilo ograničeno. Tako da evo, napokon možemo evo, reći sa veseljem da će se proljetni sajam održati. Do sada je bilo i tradicionalno na svakom proljetnom sajmu zasigurno najveća kupoprodaja robe vezane za, uglavnom za poljoprivredu. Znači, na nijednom sajmu općenito u Republici Hrvatskoj se nije toliko trgovalo koliko na našim proljetnim sajmovima. Znači, to je ono vrijeme kada se priroda budi prije početka većine radova, poljoprivrednih uglavnom i svih ostalih, vrijeme je za nabavku mehanizacije. I velika trgovina se od uvijek odvijala, evo došlo vrijeme da tu priču ponovimo. Ja vjerujem da su ljudi evo već i željni tog sajma, isto koji mi kao organizatori
kojega nismo mogli održati, tako da se nadam da ćemo to odraditi na zadovoljstvo i izlagača i posjetitelja i nas organizatora. Možemo nekako reći zapravo da je sajam ususret ovoj nekoj proljetnoj zapravo i sjetvi. I vi ste rekli da je sada pravo vrijeme za nabavku mehanizacije, ali i ostalih materijala koji su potrebni zapravo za samu sjetvu. Pa tako je, svega onoga. Dakle, prvenstveno opreme će biti najviše. Dakle, oprema je ono što nam treba u proljetno vrijeme, što odmah ide sa sajma u dvorišta. Dakle, to je dobro na ovom sajmu da većina te robe se ne vraća u dvorišta tvrtki, nego ide u dvorišta onih koji će to koristiti. Ali osim te poljoprivredne mehanizacije, tu je i sjemenska roba, tu je i jedan velik dio sadnica, cvijeća će biti jako puno. Dakle, imamo malo i za muške, imamo i za ženske zadovoljstva. Dakle, bit će jako puno cvijeća u tom našem poljoprivrednom dijelu, tako da svi od toga nešto očekuju i moći će vidjeti puno toga, moći će vidjeti raznovrsnu robu, moći će pregovarati na jednom mjestu sa više prodavatelja. Ako govorimo o nekakvoj opremi, strojevima, dakle, ima vremena razgovarati s jednim, sa drugim, sa trećim, a za to bi nekom trebalo možda i nekoliko dana, obično i nekoliko gradova. Evo, možemo reći koliko će zapravo izlagača biti na sajmu i tko se sve mogao prijaviti, tko je sve mogao biti izlagač? Pa bit će više od 400 izlagača. To je jedna brojka koja je tako, brojka kao brojka koja je interesantna, ali ono što je uvijek bitnije reći, naš sajamski prostor je velik, oko nešto manje od 10 hektara. Znači, izložba će biti na jednom jako velikom prostoru. Brojka je brojka. Ali kad imate izložbu na tako jednom velikom ovoga prostoru i vani i u halama, treba i čitav dan da se to obiđe, da se vidi, pa se malo posjeti i ugostiteljska ponuda, pa se nešto malo finoga i pojede, pa se popije neko likovo ako se nešto trguje. Tako da evo, sajam je pristupačan ovoga svima i bit će stvarno ono, svega će biti na sajmu. On je baziran, dakle, na poljoprivredno, na opremi za poljoprivredu, ali tu je stvarno i za obrtništvo i za sve, moći će se svašta vidjeti i kupiti. U sklopu proljetnog sajma održava se i 17. Međunarodni pčelarski sajam. To je bitno reći jer pčelarski sajam je do sada se odvijao sam, otprilike negdje početkom veljače. To je vrijeme kada naši pčelari kupuju opremu za pčelarstvo, kada nemaju još previše posla u pčelinjacima. Zbog pandemije, zbog epidemioloških mjera ga nismo mogli održati, jer im taj sajam dolazi po nekoliko tisuća ljudi. Dakle, mi smo ga sada, po prvi puta ćemo ga održati u sklopu našeg proljetnog sajma. Ono što nas kao organizatore veseli, da uglavnom gotovo svi, možda samo nekoliko izlagača koji su prijavili svoje sudjelovanje u veljači, dakle, gotovo 100% će doći i odraditi to u ovom novom terminu. Pčelari su jedna populacija koja posjećuje sajam, koja sluša predavanja bolje nego i jedna druga grana naše poljoprivrede, tako da bit će dosta tih stručnih predavanja za pčelare koji su upućeni preko Hrvatskog pčelarskog saveza, koji je naš organizator, koji će doći tamo na naš sajam, a naši evo posjetitelji moći će, koji se bavi pčelarstvom, naravno kupiti ono što im treba. I ono što je bitno, evo već sada je problem i na tržištu naći nekakvi kvalitetni med, pa bit će ga na sajmu, pa evo još neke zalihe se budu izvukle da se može kupiti i meda. Pozivam i gledatelje, neka dođu na naš sajam. Ono što za sada možemo reći, dakle, sajam je pun, sajam ima raznovrsne opreme, sajam ima jednu primjerenu ugostiteljsku ponudu i nekih tradicionalnih jela. Tako da evo, očekujemo da će biti svi zadovoljni, a evo, ako nešto ne bude u redu, pokušat ćemo to popraviti za neki drugi sajam.
U Čađavici bi u skorijoj budućnosti trebala biti izgrađena regionalna klaonica s rasvjetljavanicom i hladnjačom. Za nešto više od 30 milijuna kuna vrijedan projekt, izrađena je projektna dokumentacija i dobivena građevinska dozvola i taj dio projekta financiran je najvećim dijelom iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Financiranje same gradnje općina Čađavica i Virovitičko-podravska županija namjeravaju prijaviti na europske fondove u predstojećem programskom razdoblju. Zajednički je to projekt s Vukovarsko-srijemskom županijom koja je izgradila projektnu dokumentaciju za još jednu klaonicu koja bi se trebala graditi u Otoku. Sve kako bi stočari iz dvije županije dobili objekte koji će olakšati plasman njihovih proizvoda. Na tisuće stranica i pun stol projektne dokumentacije za izgradnju klaonice s rasjekaonicom mesa i hladnjačom u Čađavici. Projekt je to koji je prije dvije godine pokrenula Vukovarsko-srijemska županija, a partneri su joj grad Otok, Virovitičko-podravska županija i općina Čađavica. Cilj je izgraditi dvije regionalne klaonice, u Čađavici i Otoku. Smatramo da smo tu u kraju naše županije i općine Čađavica, gdje ne kažem da je neka velika potreba za klaonicama, ali znamo da je potreba sigurna, jer imamo sve više uzgajivača i crnih slavonskih svinja, a imamo i naše obiteljska poljoprivredna gospodarstva, evo, koja je svake zime, kad dođe ona tradicionalna svinjokolja, ima isti problem, a to je da više nemate ljudi koji to mogu u selu obaviti, a ta klaonica bi mogla raditi uslužna ta klanja za poslije uklađenu polovicu, se svaki OPG nosi kući i radi od se onaj svoj tradicionalni dio što smo naučili raditi. Zahvaljujući Europskom fondu za regionalni razvoj, izrađena je projektno-tehnička dokumentacija vrijedna nešto više od 2 milijuna kuna. 85% financirano je iz Europskog fonda, ostatak iz općinskog proračuna. Izrađeni su svi potrebni elaborati, tehnološki projekti, ocjena prihvatljivosti na ekološku mrežu, te studije izvedivosti i utjecaja na okoliš. Mi ćemo sad zajedno sa Virovitičko-podravskom županijom pratiti natječaje, znamo da dolazi novo proračunsko razdoblje, i vidjeti od kojih tih fondova i gdje se sve možemo nominirati sa građevinskom dozvolom da bi krenuli u izgradnju same klaonice. Planirana vrijednost samog objekta je po projektantskim troškovnicima 31 milijon 233 tisuće kuna, a vjerujem da će biti veća s obzirom su cijene otišle gore. Klaonicu namjeravaju graditi ovdje, u takozvanoj poduzetničkoj zoni Čađavica. Ovdje u poduzetničkoj zoni Čađavica za sada nema poduzetničkih objekata. Nitko do sada nije iskazao interes za njihovu gradnju, pa će klaonica, kada bude sagrađena, biti prvi poduzetnički objekt koji će zamijeniti oranice. Važan projekt za našu županiju, gdje mi zajedno sa našom udrugom svinjogojaca na području Virovitičko-podravske županije smo došli na tu ideju upravo zbog potrebe na terenu za takvom jednom klaonicom. Dakle, to se radi klaonici kapaciteta 50.000 do 50.000 grla godišnje. To bi bilo dostatno za našu županiju. Udruga svinjogojaca može pokriti, ajmo reći, nekih 50% kapaciteta. Ostalo će se raditi, naravno, isto iz usluge. Stočarstvo u Slavoniji, Baranji i Srijemu važna grana poljoprivredne proizvodnje i u pet slavonskih županije uzgaja se velik broj svinja, ovaca i goveda. Slavonski stočari, međutim, suočavaju se s problemom plasiranja domaćeg visokokvalitetnog mesa na tržište kako Europske unije, tako i Hrvatske. Klaonice s rasjekaonicama u Čađavici i Otoku trebale bi pomoći u izbjegavanju sezonalnosti i u stočarskoj proizvodnji, ali i smanjiti organizacijske i financijske troškove te povećati konkurentnost primarnih proizvođača stoke. To su naime i ciljevi projekta. U samo brendiranje našeg slavonskog mesa koje planiramo napraviti, sve više upita dobijamo od poljoprivrednika za potrebama takve klaonice. Dakle, njima je to iznimno potrebno zato što zakonska regulativa, dakle, sve striktnija i ona zahtjeva, dakle, da se kompletno klanje radi u takvim jednim klaonicama i to je njima jedino rješenje za buduću prodaju. Što se tiče samog tržišta i što se tiče same cijene, ja moram reći, evo, da poljoprivrednici u zadnjim kontaktima s njima nisu baš nešto se posebno žalili, da pače potražnja je u redu i cijena je donekle u redu, tako da smatram da će to biti u redu što se tiče same klaonice i da će ona biti iskorištena u 100% kapacitetu. Uz sve to, izgradnja klaonica omogućit će i nova zapošljavanja. To vam zavisi da li će se raditi samo
klanje i hlađenje polovica, ili će se raditi ovo što je u projektu i rasjekavonica, pa onda pakiranje, skladištenje, čuvanje, ali 20-ak ljudi sigurno bi radilo to. Kada jednog dana bude izgrađena, plan je upravljanje klaonicom u Čađavici prepustiti samim stočarima. Plan je da se napravi nešto slično što sad županija radi sa ovom mljekarima u županiji. Ja znamo da je županija izgradila jednu suvremenu mljekaru i želi je dati javno-privatno partnerstvu, proizvođačima mlijeka, udruzi, zadruzi, nekako klasteru, već kako bi se to zvalo, da oni u konačnici, ako dobiju gotovo izgrađen objekt, da se oni sami organiziraju tu unutra uz, naravno, našu pomoć, županijsku pomoć i ministarstvo. Planovane nedostaje, dokumentacija je spremna, ostaje samo čekati nove natječaje europskih fondova i prijaviti ovaj projekt. A onda uz pomoć Europske unije izgraditi klaonice u Čađavici i Otoku i stočarima omogućiti sigurniji plasman njihovih proizvoda. Zagrebačka županija bila je domaćin sjednice radne skupine za poljoprivredu i ruralni razvoj Hrvatske zajednice županija. Sudionici ovog okruglog stola u Rugici raspravljali su o dvije teme: problemima u financiranju sustava javnih navodnjavanja i europskom programu naziva Pametna sela. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju početkom ove godine provela je natječaj za provedbu podmjere 4.3 kojim se sufinanciraju investicije u osnovnu infrastrukturu javnog navodnjavanja. Maksimalan iznos potpore je 15 milijuna eura u kunskoj protuvrijednosti, a korisnici mogu biti jedinice regionalne samouprave. No promjene na tržištu pokazale su da bi ovakav način potpore trebalo prilagoditi. To su izvanredni uvjeti, jako dobri uvjeti, zato što imamo 100% potporu. To znači da županije evo, prvi puta imaju priliku iz europskog novca ostvariti maksimalnu potporu da izgrade sustave javnog navodnjavanja na svojem području. No, živimo vrijeme kad našlo se sve poskupjelo i kad se pokazalo da naše ambicije u skladu sa nacionalnim programom navodnjavanja i gospodarenja zemljište su veće od onog što smo očekivali u početku, to znači da često se dogodi da iznos potpore koji je maksimalno 15 milijuna eura po jednom sustavu javnog navodnjavanja nije dostatan za projekt koji smo predvidjeli, koji smo okončali u smislu projektiranja. Kako riješiti ovaj problem bila je jedna od tema okruglog stola sjednice radne skupine za poljoprivredu i ruralni razvoj Hrvatske zajednice županija. Danas moramo razgovarati ili ćemo u programiranju te mjere povećati maksimalne iznose potpore ili ćemo morati tražiti načina kako da sa nadležnim tijelima iskomuniciramo mogućnost rada u više faza etapa ili da dozvole i dokumentaciju koju smo napravili razdvojimo na manje cjeline da bi mogli sfinancirati, jer 15 milijuna eura je izvanredna cifra, ali nije dostatna, na razliku do 100% iznosa u kojoj to iznad županije upravljaju nemaju. Dakle, moramo naći načina kako ostvariti maksimalni iznos potpore za postojeće projekte. A mi jesmo razgovarali sa Hrvatskim društvom za odvodnju i navodnjavanje, dakle sa tijelom koje predstavlja struku i znanost, razgovarali sa ministarstvima, s Hrvatskim vodama. Evo, danas ćemo pokušati iskomunicirati završne verzije da kad budemo u prilici sjeli s ponovićom, dakle sa dva ministarstva i s Hrvatskim vodama, što je to konačan prijedlog. U svakom slučaju, iznos potpora koji očekujemo ili će zadovoljiti naša dosadašnje potraživanje u smislu dokumentacije ili ćemo morati mijenjati dokumente koje se završi. To znači ili ćemo izgubiti vrijeme ili ćemo izgubiti novac. Ne bi htjeli ni jedno ni drugo. Također u Rugvici se raspravljalo i o europskom programu naziva Pametna sela, prema kojem Europska unija u suradnji s jedinicama lokalne samouprave mora kreirati strateške aktivnosti koje će primjenom moderne tehnologije doprinijeti unapređenju života lokalnog stanovništva. Na ovoj površini od 94 km kvadratnih nikako nismo zaboravili na razvoj ruralnog dijela naše općine, pa tako mogu sa velikim zadovoljstvom konstatirati da imamo vrlo ozbiljnih stočara, pa preko 100 grla stoke na svojim farmama, vrlo ozbiljnih ratara sa nekoliko desetka tisuća hektara zemlje koje obrađuju. Također, vrlo ozbiljnih OPG-ova koji se bave proizvodnjom povrća, pa tako jedan, a vjerojatno ste čuli, Cesar u Vedišu, svakodnevno opskrbljuje jedan veliki trgovački lanac sa povrćem koji upravo proizvodi na svojem OPG-u. Zagrebačka županija, meni je drago da je na ovoj današnjem vašem skupu tema i ta pametna sela. Zagrebačka županija je
već prije dosta godina i tad sam bio zamjenik župana, razmišljala kako ruralni prostor osnažiti, kako pogotovo mlade ljude natjerati da ostanu na selu, jer znamo da osim onoga što ljudi trebaju, to je da trebaju imati nekakav izbor prihoda, žele živjeti u sredini i okolini koja će im biti prihvatljiva. I zato smo mi i tada, a i dalje ju kontinuirano provodimo, uveli jednu novu mjeru, a to je mjera ruralnog razvoja potpomognute, znači tu mi potičemo infrastrukturu, izgradnju sve infrastrukture na isključivo ruralnim prostorima, da bi njih što više približili onim urbanim, te da bi ljudi i na tim prostorima imali iste standarde kako imaju i oni koji žive u urbanim sredinama. Moramo naći načina kako ćemo kroz sustav politike pravednih sela pomoći i gospodarski, ali i socijalno, društveno i kulturno. Dakle, svi zavrijeđuju da najbolje obrace kulture i gospodarstva primjeni kod sebe, a imamo tako isto izvanrednih ideja, pa evo i Rugica dokazuje da jeste općina u stvari pametno selo, pa gledajte što su uspjeli napraviti evropskom potporom i domoći se možda neke aktivnosti gdje ćemo pametnije koristiti neke resurse koje sad jesu u selu na raspolaganju. A često imamo prekapacitirane gospodarstva ili prostore, ali nekad imamo ispod razine korištenja svega toga. Treba naći načina kako to se može uzeti. U vrijeme kada postaje o životne važnosti proizvesti hranu za svoju obitelj, pa i domovinu, svako ulaganje u poljoprivredu i ruralni razvoj itekako je dobrodošlo, zaključio je zamjenik župana. Svakog dana ratari su sve bliže proljetnoj sjetvi. Optimizam, slobodno možemo reći, ostaje u sjeni svjetskih zbivanja i poremećaja na tržištu, uslijed kojih inputi cjenovno odlaze nebu pod oblake. Na konferenciji za medije organiziranoj u Hrvatskoj gospodarskoj komori i Županijskoj komori Osijek moglo se čuti kako će proljetna sjetva u Hrvatskoj biti na razini prošlogodišnje. Očekuje se kako će površine pod kukuruzom biti na razini prošlogodišnjih 300.000 hektara. Suncokreta više od 40.000, soje preko 80.000, šećerne repe između 10,5 i 11.000 hektara. Uslijed još uvijek aktualne korona krize, inflatornih pritisaka na globalno i domaće gospodarstvo i ratna zbivanja u Ukrajini, Hrvatska se određuje prema stabilnoj i održivoj poljoprivrednoj proizvodnji. Brojke govore da smo protekle jesen imali zasijanih površina nešto više u odnosu na 2020. godinu. To nešto više znači 6% žitarica više, dakle, a same pšenice oko 10% u odnosu na 2020. godinu. Dakle, oko 160.000 hektara zasijanih površina pod pšenicom, što prati i stabilna površina pod ječmom, nešto je pala površina pod uljanom repicom, ali već sljedeća jesenska sjetva vjerujem da će se ovi trendovi po pitanju uljane repice okrenuti prema pozitivi. Pozitivno gledaju i na proljetnu sjetvu i njezine rezultate u jesen, unatoč turbulentnim promjenama cijena inputa na dnevnoj razini. Očekujemo zasijane površine po kukuruzu na razini prošlogodišnjih, oko 300.000 hektara. Dakle, u tom dijelu i suncokreta na preko 40.000 hektara, također i soje preko 80.000 hektara, a šećerne repe na razini 10,5 do 11.000 hektara. Za proljetnu sjetvu aktivno se priprema i jedan od najvećih poljoprivrednih proizvođača u Hrvatskoj, koji je već krenuo u sjetvu šećerne repe na 2200 hektara. Iako su sve potrebno za obaviti sijanje naručili na vrijeme, isporuka repromaterijala, kažu, debelo kasni. Krenimo od toga da vlage prvo nedostaje u zemlji, da imamo probleme sa dobavom određenih hibrida za sjetvu, u proljetnu sjetvu. Isto tako određena zaštitna sredstva kasne, dobavljači uvjeravaju da će doći na vrijeme, ali to ćemo još vidjeti šta će biti od toga. Osim što su najveći u poljoprivrednoj proizvodnji, oni su i otkupljivači usjeva od poljoprivrednika istočne Hrvatske. Pokazan je veći interes za sjetvom suncokreta, koji nama kao hrvatskoj uljari sigurno ide u prilog, a mi kao i svake godine smo naravno zainteresirani za otkup svih količina suncokreta koji se u Republici Hrvatskoj proizvedu.
Samim tim ćemo dobiti ulje koje je neophodno za naša kućanstva i za domaćinstva, znači iz vlastite proizvodnje. I ovog su proljeća nastavili trend ranijeg izlaska s kotacijskim cijenama s ciljem da proizvođači već danas znaju s čime mogu računati i hoće li i koliko biti na dobitku prilikom otkupa usjeva. Nakon određenog vremena smo se povukli jer jednostavno trendovi koji se danas događaju na tržištu, ja bih rekao dnevni poremećaj od ogromnih rasta cijena kako na više tako i na niže su nas na neki način natjerali da stavimo kotacije izvan funkcije, ali opet naši svi proizvođači su otvoreni da u svakome trenutku kada zažele neku cijenu prodati, da se jave na upit, ćemo mi svakome od njih pojedinačno. Nadamo se da će se ove cijene koje se trenutno kreću na tržištu od kukuruza, pšenice i tako dalje, da će se stabilizirati i da ćemo mi moći nastaviti sa tom dobrom praksom kojom smo išli i prošle godine. Iako ne mogu utjecati na cijene, državni tajnik Tugomir Majdak istaknuo je u Osijeku kako ministarstvo ipak prati kretanja na tržištu i povećane izdatke inputa u poljoprivrednoj proizvodnji, budući da sve skupa stvara dodatan pritisak poljoprivrednim proizvođačima pred proljetnu sjetvu. Podsjetio je na prošlogodišnju državnu pomoć od 170 milijuna kuna za stočare, te je najavio program potpore u iznosu od 200 milijuna kuna odobrenih od strane Vlade Republike Hrvatske, koja će biti usmjerena prema nabavi osnovnih inputa s naglaskom na mineralna gnojiva. Ovaj tjedan program ide i pravilnik u e-savjetovanje i ubrzo ćemo objaviti javni poziv svim onima koji će putem Agroneta prijavljivati potporu na razini prvih 10, odnosno 20 hektara. Razina potpore za prvih 10 hektara će biti 450 kuna po hektaru, a dodatnih 10 do zaključno prvih 20 još dodatnih 250 kuna po hektaru. Potpora će se isplaćivati u dvije rate. Prva će ići tijekom proljetne sjetve s ciljem pravdanja povećanih troškova proizvodnje. Nema sjetve bez sjemena, kojega u Hrvatskoj, kažu iz Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu, ima i više nego dovoljno. Trenutno u Republici Hrvatskoj imamo dorađeno certificirano 41 različitu biljnu vrstu, 28 naših hrvatskih dorada, ukupno je dorađeno 75.600 tona sjemena. To je porast za nekih 3000 tona odnosu na prošlu godinu. Što se tiče proljetne sjetve, bitno je napomenuti kako naše jare kulture, konkretno za najbitnije koje zauzimaju najveće površine, znači žitarice, kukuruz i soja kao uljarica, imamo porast certificiranih količina za 800 tona odnosu na prošlu godinu. Kukuruza će biti na razini 4,5 do 5000 tona sjemena, što je za zadovoljiti 50% domaćih potreba za sjemenom. Sjemena jarog ječma će biti od 2,5 do 3000 tona, što u potpunosti zadovoljava domaće potrebe, istaknuo je Jukić. Očekujemo soja nekih 11.000 tona kao i prošle godine. Znamo da su potrebe između 8 i 9.000 tona, što znači da 2 do 3.000 tona sjemena je za izvoz izvan Republike Hrvatske. Cijena sjemena je ove godine nešto veća. Kreće se od 2,7% do 15%, ovisno o biljnoj vrsti. Najveći porast cijene bilježi sjeme soje. Soja se kreće otprilike nekih 8,5 kuna, za razliku od uvoznog koji je 12,5, kukuruzom je nekih od 25 mk domaće sjeme 30 do 35 eura, dok je uvozno od 55 do 60 eura. Tako da sjemena za sad ima i ne očekujemo nikakvih problema. O značaju proizvodnje umjetnih gnojiva i o cijenama istih govori se već određeno vrijeme. Rat u Ukrajini direktno utječe na stanje u kutinskoj Petrokemiji po pitanju proizvodnje. Imaju problem s usporenim ili zaustavljenim opskrbnim lancima, nabave s istoka za sirovine, poluproizvode, rezervne dijelove i ambalažu, a visoke cijene plina, goriva i sirovina dodatno su doprinijele neizvjesnosti. U takvim uvjetima cijene naših ključnih proizvoda došle su na razinu koja nije održiva na tržištu. U petak 3. ožujka cijene plina na burzama prešle su 200 eura po megavat satu, što je 10 puta više u odnosu na isti period prošle godine. Te je 7. ožujka došlo na rekordnih 250 eura po megavat satu. Isto se događa sa naftom i drugim važnim sirovinama. Nažalost, kupci su potpuno prestali kupovati ureu, a značajno je smanjen interes za ostalim mineralnim gnojivima. Čisto da vam dam primjer, cijena plina od 200 eura je
cijena ureje od 1750 eura, to je 13.000 kuna. A da ne govorimo o cijeni plina na 250 eura, kad je to 2150 eura, odnosno 16.000 kuna. U ovakvim uvjetima Petrokemija se odlučila na zaustavljanje proizvodnje, jer svaki radni dan u ovakvim okolnostima donosi enormne gubitke, istaknuo je Leko, te napomenuo kako Petrokemija nema problem sa osiguranjem plina od dobavljača i da ispunjava sve svoje obveze prema kupcima, dobavljačima i zaposlenicima. Planski smo krenuli u zaustavljanje proizvodnih kapaciteta pogona amonijaka i ureje. Uz zadržavanje u normalnom režimu rada ostale linije mineralnih gnojeva, MPK formulacije, kan, uan i amonijev sulfat. Sukladno stanju na tržištu plina i potražnje mineralnih gnojeva biti će utvrđen plan proizvodnje za naredno razdoblje. Daljnje narudžbe za već proizvedene količine mineralnih gnojeva govorit će se nakon 15. ožujka, to je danas, dok će nova proizvodnja ovisiti od prethodno navedenim utjecajima iz okruženja. Za sada ima dovoljno mineralnih gnojiva u odnosu na potražnju, rekao je direktor prodaje Petrokemije. Što se tiče samih malih poljoprivrednika, oni će i po pitanju ovog programa koji sam najavio, dakle, gdje će podnositi svoje zahtjeve, biti informirani i o dodatnim, dakle, mjerama Ministarstva poljoprivrede, ali na neki način ćemo im biti support u povezivanju prema organizatorima proizvodnje, ali isto tako i proizvođačkim organizacijama koje su u ovom trenutku vrlo važne i koje će biti u budućnosti još važnije. Na razini sektora žitarica i uljarica imamo 4 proizvođačke organizacije koje, evo, pokazuje se s vremenom da je bio pravilan njihova odluka da krenu u udruživanje, povećavaju svoju proizvodnju i oni su temelj upravo za pravovremenu nabavku poljoprivrednog repromaterijala, isto s druge strane i za nabavu u pojedinim slučajevima isto i goriva, ako govorimo o i zaštitnih sredstava, ako govorimo o rabatima koje oni mogu osigurati. Te informacije također imamo, podupiremo ih da na daljnje udruživanje, a naša savjetodavna služba uz Hrvatsku agenciju za poljoprivredu i hranu i dakle podružnice agencije za plaćanje će biti na usluzi što se tiče svih dodatnih informacija i po pitanju samih potpora i po pitanju jedinstvenog zahtjeva za potporu čija je kampanja u tijeku, ali i šire po pitanju, dakle, stručnih savjeta uključujući i ovaj segment nabave repromaterijala, odnosno inputa u poljoprivredu. Svojevrsni organizatori poljoprivredne proizvodnje u Hrvatskoj nadaju se kako će proljetna sjetva proći u pozitivnom tonu s dobrim rezultatima uroda unatoč naglim skokovima cijena na dnevnoj razini, te da će na jesen u Hrvatskoj biti dovoljno kukuruza, suncokreta i šećerne repe. U nastavku pogledajte agrometeorološku prognozu koju je pripremio Bojan Lipovščak. Prvi dio tjedna obilježit će suho, sunčano i toplo vrijeme. Od srijede postupno na oblačenje sa jugozapada, a slabu kišu prognoziramo na Jadranu. Zapuhat će jugo. Kraj tjedna promjenjivo oblačno s povremenom kišom i vjetrovito. Za vikend novo na oblačenje s kišom sa sjeverozapada uz pad temperature i buru. Temperaturne sume bit će oko prosjeka za ovo doba godine. Minimalne temperature zraka unutrašnjosti od 3 do 6, u planinskim krajevima oko 2. Na sjevernom i srednjem Jadranu minimalna temperatura od 5 do 8, na južnom Jadranu i na otocima oko 10 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura u prvoj polovici tjedna unutrašnjosti od 15 do 20, a u planinskim krajevima oko 13 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu najviša dnevna temperatura od 16 do 18, drugi dio tjedna najviša dnevna temperatura unutrašnjosti oko 12, a na Jadranu od 13 do 17 celzijevih stupnjeva. Kišu uz jugo prognoziramo sredinom tjedna i to najprije na južnom Jadranu, a potom i u unutrašnjosti. Na Jadranu će pasti od 15 do 40 litara kiše na četvorni metar. U sjeverozapadnim krajevima, unutrašnjosti, Slavoniji i Baranji prognoziramo manje kiše, te će pasti od 10 do 15 litara kiše na četvorni metar, nedovoljno da prekine trenutačnu sušu. Površina tla je suha, srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine bit će unutrašnjosti od 8 do 10, uz obalu i na otocima od 10 do 12 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će puhati jugo i vjetrovi južnog kvadranta. Krajem tjedna na sjevernom Jadranu zapuhat će jaka bura.
temperatura mora od 12 do 14 Celzijevih stupnjeva. Prognoziramo od 8 do 10 sati sijanja sunca. Kiša će u drugom dijelu tjedna ometati obavljanje poslova na otvorenom. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Hvala vam što nas pratite. Do idućeg tjedna, srdačan pozdrav!